Zovem se Šimo Oroz, do rata živio sam ovdje. Uslijed ratnih djelovanja prognan sam u Slavonski Brod, gdje sam proveo 15 godina. 98. smo počeli dolaziti ovdje, 2010. sam se potpuno vratio. Nisam se i neću pokajati što sam se vratio u ovaj svoj kraj. Nekoliko mjeseci zove me prijatelj Nisvet iz Ministarstva za raseljene osobe i izbjeglice Federacije Bosne i Hercegovine i kaže: "Čuj Emerin, imam za tebe jednu super priču. Imaš odličnu priču u Derventi. Čovjek se zove Francisco Bradarić i tamo je on najzaslužniji za sve one ljude koji su se željeli vratiti u ovo mjesto." Kažem: "Nisvete, sve ok, sve super, samo da uskladim vrijeme." I prošlo je od toga. Prošlo je od toga nekoliko mjeseci i zovem ja Franciska: "Francisco, kako ste? Dobar dan, dobar dan. Ja bih želio da dođem u Derventu da malo porazgovaramo o povratku ovdje u ovom mjestu." Kaže on: "Odlično, super, imam ti nekoliko priča za predložiti, a jedna od njih je čovjek koji se zove Šime Oroz i koji se nalazi u mjestu Žeravac." Dobijem ja kontakt od Franciska, gospođa se zove Ankica Olujić, i razgovaramo s njom i dođemo, evo, ispred kuće Šime, našeg povratnika. E sada, šta je specifično za Derventu? Ako vam kažem da je ovdje prije rata živjelo oko 50.000, možda i više stanovnika, od čega je 22.000-23.000 bilo Srba, 22.000 Hrvata i 7.000 Bošnjaka, i ako vam kažem da je za vrijeme rata protjerano više od 20.000 Hrvata i 6.000 Bošnjaka, to pomalo zvuči nevjerovatno. Šime je jedan od onih koji se vratio, idem sada ga upoznam. Dobar dan. Dobri dan. Ja sam Emerin. Ja sam Šimo. Poštovanje, gospođo Emerin. Sam Ankica. Ankica, poštovanje. Bravo da ste došli. Hvala vam, dobro vas našli. Danas je zaista pretopao, ljetni, pravi dan. Pravi. Skoro pa julski, hajde tako da kažem. Tu smo. Mi smo došli ovdje ispred emisije Mjesto povratka, koja se emituje na Hayat televiziji, i pričamo povratničke priče ljudi koji su se vratili na svoja ognjišta. Pa smo evo došli u mjesto Žeravac, je li tako? I tako je. I da malo prohodamo. Evo, drago mi da ste došli. Dobro, ajmo mi sada malo prohodati pa ćemo dalje nastaviti priču. I evo, ja sam iskreno prvi put ovdje u Derventi i ono što je mene iznenadilo kada sam istraživao šta se sve dešavalo ovdje u Derventi jeste da sam saznao da je s ovog područja protjerano više od 20.000 Hrvata za vrijeme rata. Šime, vi molim vas da mi kažete kakav je život ovdje bio prije rata? Prije rata ovdje se živjelo normalno kao i u svim dijelovima naše Bosne i Hercegovine. Živjelo se skromno od poljoprivrede. Mnogi od nas su radili su ili u Derventi, ali veći dio nas je radilo u Slavonskom Brodu do rata. Što je interesantno, nakon 70. godina kad je ovdje nastao jedan egzodus, vi znate, ono, Jugoslavija je otvorila granice i onda su masovno svijet je otišao vani. I u to vrijeme
I odavde su se dešavale migracije ekonomske. Išlo se trbuhom za kruhom, jer ovdje u blizini, znači ne u Dervent je nešto bilo, ali Brod je bio jači. I ja sam 79. godine isto počeo da radim u Slavonskom Brodu. Evo ja sam odradio svojih 41, skoro 42 godine. I ponovo sam se vratio ovdje. Dakle, 92. godine, već znate da ne pričam tu priču, morali smo svi da odemo odavde. Je li bilo klasično protjerivanje? Klasično protjerivanje. Pa, je li bilo ubijanja? Rat je bio, išlo je, vojska je išla. Na ovom našem području ovdje nije bilo, nije zabilježeno mnogo tih situacija gdje je bilo tog ubijanja, nešto ja znam, linija, negdje gore gdje je bila, pomjerala se, shvatilo se, mora se ići, otišlo se i to je to. Ali, mnogi ljudi su otišli svojom voljom prije rata, a ja osobno sam, znači, otišao jer sam morao da odem. Cijelo vrijeme... Kad kažete morao da odem, šta to znači? Slušajte, ko je ostao ovdje, već znate koja je procedura, ili neko je, neki su ubijeni, neki su po logorima, vratili se, ali ne ovdje, nego razmijenjeni za Slavonski Brod, tamo za Hrvatsku. Dakle, moralo se ići. Bio sam, jasno, ništa kao i drugi. Jasno, jasno. Pokušao sam ovdje braniti ovaj kraj, do kraja, čak sam i nastradao u tome svemu. Ali eto, život sam nastavio u Slavonskom Brodu gdje sam, shvativši nakon Daytona da ovdje neće skoro biti povratka, kupio sam jednu kuću, digli smo kredit, uzeli smo kredit, kupili smo jednu nedovršenu kuću. To je, jasno, uzelo je dio mog života. Tamo nikad nisam bio što volim da budem. Iako je, kad bi materijalno gledali, to mnogo ljepše izgleda nego ovo, to je kuća veća nego ova, to je, sve sam sredio tamo. No, međutim, cijelo to vrijeme boravka u Slavonskom Brodu, ja sam samo išao po brdima, nabavljao doble dalekozore, dvoglede što kažemo, da, ne bi li nešto prepoznao u svom zavičaju ovamo. A kad ste kod zavičaja, izvinite što vas prekidam, jer se upravo nalazimo pored dvije kuće koje su još uvijek jedna vidljive posljedice. Jedna kuća je tu i štagalj, da. To je jedna obitelj. Da, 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 ovo je štala, tako a vamo je kuća. Dakle, ovo su klasični primjeri, tačnije ožiljci rata 92. 95. Kuće nikada nisu obnovljene, a čije su one? Ne znam šta vam znači imena. Ove dvije kuće, tu su dvije sestre, ne znači vam imena ništa. Ljudi su došli tu nekoliko puta, jednostavno ne pokazuju interes da se vrate. Sve ove kuće, da kažem, i ona tamo i ova su bile, dakle, spaljene. Totalno da. Spaljene. Moj je štagelj kao ovaj bio potpuno srušen, a kuća nije bila srušena. Ali vidite šta tu se može, znači nema krova, nema gore cigla povađena, ostala je konstrukcija ona, ovo je sad još nešto boje, ostala je konstrukcija betonskih vijenaca. Čudi me to, jer dakle, vi ste izgnani, tako je, protjerani, i onda su vam popalili vaše. No to je vjerojatno 92. odmah bilo, jer tu su vojske odmah se smijenile se i možete zamisliti da o tim detaljima ne volim baš puno ni pričat, ali desilo se, na svim stranama su se desile nepoželjne stvari koje ne daj Bože da se ponove, nadam se da nećemo. Da. Da. Dakle, živjeli ste u Slavonskom Brodu? Živio sam u Slavonskom Brodu. Od 92. 20.7. prvi put organiziran je odlazak za ovamo. Bilo je to puno rizika u moje selo, jer su neki drugi ljudi dolazili u neka druga mjesta, pa su autobusi bili kamenovani, bilo je svega toga. No, međutim, ja ne mogu kazati da sam doživio bilo kakvu neugodnost. Evo, tu sam od 98. a 2010. sam počeo i izgradio ovu svoju kuću uz pomoć švedske donacije koje su mi dali materijal samo. Znači, 12 godina, gdje ste živjeli 12 godina? U toj kući u Slavonskom Brodu koju smo kupili i do kraja završili. Dakle, i dalje ste živjeli u Slavonskom Brodu, ovdje ste 98. godine prvi put došli i krenuli na neki način vi lično pomagati. Tako je. Možete zamisliti kad u selu nema ama baš ništa, kako je krenuti od tog početka. Da vam kažem, ovi putovi, to su bili kanali duboki. Od mog štaglja, betonske vijence sam traktorom razvlačio i
puštao jedan do drugog, ne ovdje. I onda gore šutom koja je sa kuće i od maltera to zatrpavali. Hiljade tačaka te šute i zemlje i ti betona je navežao da su uopće moglo doći. Jer su vozili drva, sjekli su drva, jel to cijelo bilo? Ja, zato što je sve bilo porušeno i sada valjalo je to sve očistiti da bi se dovalo na nulu. Tako je. Možete zamisliti, sada se pitam sa 60 godina da li bi imao te snage i te volje, kolika je onda bila. Ali ključ svega je dakle, jel imate podršku za to što činite ili ne. Ja imam sreću da je moja supruga je isto tako bila da mi radimo ovamo, pa čekaj, za početak vidjet ćemo. Jasno, da se polako radi dok se ne osvaru. To je trajalo neko vrijeme. Među vremenu se pojavila jedna u ono vrijeme genijalna stvar, sestra iz Švicarske i zet Švicarac, vraćaju se i prave ovu kuću. Iz moje kuće oni su tu bili svoju pravili. To je bilo jedan toliko veliki, kako bi rekao, za mene zamah i to. Vraćaju se, jer taj švicarac je izuzetno bio dobar čovjek. I pomagao mi je mnogo i u Slavonskom Brodu, tamo kad smo radili kuću i završavali kuću i ovdje. I to je dakle bilo 2010. godine kada ste se vi zvanično vratili. Se tek vraćam 2010. Dobro. Znači prije 12 godina i to je u to vrijeme. Alo, Šimo, pa ti malo nisi baš posvećena čist, pa znaš ti gdje ideš, pa jel ti vidiš da tamo nema ništa. No, međutim, ja sam radio i dalje u Slavonskom Brodu, u firmi, nije bitno, i do prije 2 mjeseca. Kad sam se vratio... Sad ste penzioner. Sad sam pravi penzioner. Boravak u Slavonskom Brodu. Evo, možete sad zamisliti, ja i gospođa odmah sin mi je u kući, ja tamo dođem, ne volim, nego radi ako mogu da ne spavam tamo. Da idem kući. Ako smo već spavali ujutro, ja čim sam ustao, ja već i u ovoj svojoj, ajmo, pa čekaj, stani da doručak dao, ma ajmo mi kući. Pa se nešto privuklo, strašno. Vidite ovdje, eto šta sam, s čim se bavim, šta radim, ja jednostavno, to je dio mene, jače je od mene, žao mi je što nema još ovakih, odnosno ima, evo, Peo je, koja ćete isto danas biti, je jedan od tih koji se isto tu vratio. Neko ranije, neko kasnije, svako po svojim mogućnostima. Šimo, i nakon što ste se vratili 2010. godine, kako je to izgledalo i kakav je život tad bio? Pa evo, sve do danas. Ajde, možete misliti, kada smo došli, sve je to bilo zaraslo, sve je to bilo, putevi su bili gotovo sa džipom, nemoguće proći, polja su sva, livade su bile zarasle, u trnje, u dračve, bagrem, kod nas ga ima jako mnogo i trebalo je to sve sanirati. Dakle, možete misliti koliko je puno trebalo snage i volje da se to radi. Ja imam oko 54.000 kvadrata, kažu duluma kod nas. Da, i kod nas. Trebalo je to očistiti. Dovesti u red, infrastrukturu nekako, bez struje. U mom selu neka američka, ne znam, radili su... Organizacija. Tako, organizacija, radili su struju, no međutim, nas ovdje jedno desetak kuća su jednostavno nestalo novaca zbogom. Pa onda možete misliti kako je to trebalo, ajmo skupljati novac. Iako, evo, potreban je za izgradnju, tu mi tamo da smo bili, nismo baš neki novac uspjeli da zaradimo, mi živjeli i tamo. Ja, vi ste normalno tamo u suštini tako živjeli. Tu je godinama je to trajalo, tako je, da bi se ta infrastruktura sad pogledajte, mi imamo dobar put, imamo struju, vodu, telefon, isto tako smo postavili po dolasku ovamo, mada više nije interesantan mobilni telefon. Ma jasno. Bilo je jako puno posla za ono ko želi. Dakle, ja sam želio da ovaj prostor izgleda što ljepše. To činim i danas, težim svakim danom da nešto novo napravim. Evo sad vidjet ćete dole šta sve ima. I tekako još ima puno ideja. Naravno, u tome svemu jako mi pomažu djeca.
Samo da kažemo da je ovo Vještačko jezero koje je zapravo u vašem vlasništvu, kojeg ste zapravo vi napravili. Nije u mom vlasništvu, sama voda je u vlasništvu mog rođaka ovdje, ali s obzirom da je stariji čovjek, to je prepustio meni da se borim s tim. Evo, I ovdje radite nešto kao odmaralište, nešto kao oazu mira, hajde tako da kažem, jer ovdje ima, vidjet ćemo to poslije, ima jedna šuma. To sad tako ispade. Spomenuli ste riječ oaza mira. Prošle jeseni su mi dolazili ovdje lokalni list, dervenski list, pa su napravili jednu reportažu, onako na cijelu, na dva lista reportažu, pa su nazvali upravo ovako što ste vi rekli, to je oaza mira. Pa zato sam se nasmio kad ste rekli. A vjerujte mi, nisam pročitao. Evo, pogledajte ribe dole, ne znam ili vidite kako prolaze. Sad su otišli niže, eno ili vidite? Ja vidim, ali malo je mutnija voda, ali pokazat ću vam tamo kad dođem, kad im bacim malo kruha, onda se obično vore tamo tuku koji će da uhvati. Ovo jezero sam dosta poribio, ima dosta vrsta ribe. To smo pomalo krenuo odmah kad smo, čim je voda došla tu. Ma došla odmah prve godine nakon završetka radova. To su bila dva velika kanala, ovaj ovdje još postojeći, ali je samo 10 metara zatrpan. A dole ovaj drugi sam ja sanirao, napravio uredio da... I vi rekao što pravim kao odmorište. Pa to sad tako ispade. Zapravo u početku meni je bila namjera da kad bi djeca dođu, da kad kažu jedno bilo sam kod djeda, unuka kad dođe, da pa da je lijepo. No međutim, evo, u zadnje vrijeme to pomalo prerasta tu moju prvotnu zamisao. Pa sad ovdje značajno su počeli su ljudi dolaziti. To je cijelo vrijeme bilo onako, dođi, vidi, idi. Sad sam, kako se to kaže, poljoprivredno gazdinstvo prijavio, tako da nešto malo sitno, ja sam postavio neku tablu, pa neko ubaci za održavanje, ovo, ono. A razmišljam, ako to krene u nekom smjeru, da možda to pokušam malo komercijalizirati. Pa zašto ne, jer mirovina ili penzija i ovdje, a i ona iz Hrvatske, nije baš značajna. Da, jasno. Od toga se može preživjeti, ali ne može često živjeti. Onda ne bi bilo zgorjeg ovako nešto malo spojiti ugodno i korisno. I to pokušavam. Jel' mi možemo ovu da proći, jer vidim da je ovdje pokošeno. Pokošeno i dalje, samo ovdje. Ali moramo odavde proći, pošto nam je ovdje već obala, da ne bismo pali. A jako je lijepo, odmah to moram da kažem. Evo, Enise, ti nam malo prikaže kako to zapravo izgleda. Zapravo da ste stigli popodne, bilo je pokošeno i ovo. Zapravo da je ovo zapravo mjesto gdje se može toku ljeta i kupati, jer sam ja vidio jednu tablu na kojoj piše da je dubina ovog jezera 3,5. Prvo sam pomislio, vjerujte, da je 35 metara iz daljine, pa sam postavio pitanje, je li moguće? Dobro. Ne, kaže, 3,5 metra je dubine. Ali uglavnom ovdje dolaze li kupači, evo kada sam već to spomenuo? Pa vidite, nisam rad da se tu nešto dolazi ono na kupanje. Zato sam postavio tablu i napisao sam da je dubina vode tolika i tolika i da je kupanje na osobnu odgovornost. Tako je. Jer vidite, 3 metra, ne daj Bože, nema rijeke, nema jezera, jasno, gdje neko nije ovako ili onako popiju malo, pa onda idu u vodu, pa se to desi. Ne daj Bože da se desi tu šta, ko bi za to bio odgovoran? Dakle, ja nikom ne preporučujem da se kupa, a ja se kupam. I moja djeca i dođu i kupaju se. Ali imate ali sa čanac? Strane imam tablu na kojoj se kaže, to je tako duboko. Evo ovdje ima ciglana i imaju djeca tu gore, to su sve 17-18 godina, 16. Pa radi cijeli dan u velikim temperaturama i čujem ja vriska i stoji. Ja dođu, on se kupaju. Ja kažem, dečki, nije problem što se vi kupate. Ali ajte, molim vas, ajte ovdje, ja sam ugradio jedan dio gdje je plitko. Znam da vam je vruće, se rashladite, ali nemojte ići duboko tamo. Pa su me poslušali da ja njima tamo nesem pivo, sok, da popiju još. Pa neće, stvarno, okupaju se tamo, pokazat ću vam tamo gdje je ograđeno. I onda se tu okupaju. Idemo onda tamo vidjeti gdje je to ograđeno. Thank you.
to je taj dio koji ste vi ogradili, ovdje se može okupati vamo gdje su ove patkice. Tako je, ovog momenta to je prljavo, no međutim, jutro sam kosio i vjetar je baš takav da je to sve sav mulj nanio ovamo. Ali to ja riješim bez problema, ima na to s čim. A sad ćemo pokušati malo nahraniti ribice da izađu ako je uhtjele. Ja se nadam da hoće. Eno ih. To nisu te. Evo ih. Ou. Evo i velikih riba. Šara? Pa to još uvijek nisu velike. Ovdje zaista ima prostora da čovjek dođe, da sjedne, da odmori, da se malo okupa, ali samo u ovom ovdje dijelu. A ovo ostalo, kao što vi kažete, ali što piše na ovoj tabli, samo uz osobnu odgovornost. Tako je. Pedalina mi trenutno nije u pogonu, rado bi vas malo provozao, odnosno da se provožete, ali eto. Doći ćemo mi sljedeće godine. Uvijek dobro došli. Kao što je Šimo iz naše prethodne priče najavio, sljedeću priču radimo u mjestu Donji Višnjik, koja se nalazi nekoliko kilometara, od 3 do 5 kilometara od Žeravca. Dakle, Žeravac se nalazi sa moje vamo desne strane otprilike i treba nekih 5 do 10 minuta vožnje do Donjeg Višnjika. Ovdje je prije rata živjelo 680 Hrvata. Poslije rata 60. Sve je bilo pusto i onda su se mještani ovdje vratili, počeli da grade prije svega crkvu, da grade dakle, svoje svetište, da grade sve ono što im je bilo srušeno, devastirano i danas ih ovdje, kao što sam kazao, živi 60. A ja idem sada da se upoznam sa Pejom Gubercem, jednim od najbitnijih ljudi s ovog kraja koji je zaslužan za uspješan povratak ovih ljudi na ovo mjesto. Pejo, poštovanje. Poštovanje. Kako ste mi? Evo, dobro. Danas nam je vruće, toplo, mi smo se čuli nedavno i vrlo brzo smo se dogovorili da dođemo u vaše mjesto ovdje Donji Višnjik. Ja, hvala. Ja sam čuo da je crkva jedna od prvih mjesta, jedna od prvih građevina koja je ovdje obnovljena kada su ljudi počeli. Pa je, ona je prvo i početa da se obnavlja. A tek prije, znači sada prije 2 godine je završena totalno. Evo je ovdje upisani datum. Kad je završena, jel? Trku kad blagoslovio, blagoslovio bivši kardinal Vinko Puljić. I ta smo je kompletno završili. Dobro, hoćemo li ući da vidimo kako izgleda? Izvolite. Hvala vam. I dakle, ovdje je ova crkva Svetog Duha, ja, ako sam dobro vidio. Ja. A crkva Svetog Duha, Donji Višnjik, župa Žeravac. Tako je. Obnovljena zvanično 2019. Ali je prije toga, dakle, već 90. godina krenula njena obnova. Oko 2002. početa obnova. Hajde da malo da nam onda ispričate kakav je ovdje život bio prije rata, pa ćemo doći postepeno do današnjeg datuma. Evo kakav. Bio je tako da je bilo
Ova crkva je obnovita, napravita 91. znači uoči rata. Uoči rata. I taman je to napravita i trebao je tu i toranj biti, ali eto, zadesio se rat i to je devastirano i onda smo mi tek posle rata, negdje oko 2000, tek krenuli to obnavljati kako se moglo dolaziti i evo 2019. kompletno kao obnovita. Dakle, evo zanimljivo, godinu dana prije rata krenula sa izgradnjom, za vrijeme rata da. To što je se izgradilo, devastiralo se i onda se aktivnosti postoje, misa nedjeljom. Ali zanimljivo je da recimo ova crkva jedina koja nije srušena na općini Derventa. Od... Do kraja. Tako je. Dakle, sve su kuće bile, crkve minirane. Bile minirane. Da, tako je. Koliko je bilo, znate li? Ne znam sad podatak. Ne znate ali dosta. Dosta. Dakle, i katoličke crkve su ovdje bile minirane od strane agresorske vojske. Pa da, uglavnom 92. znači sve su bile porušene, jedino ostalo u Donjem Višnjiku. Da. Ne znam zašto, ali je ostala. Kazali ste mi da nije bila ona skroz devastirana, da je zapravo samo krov bio. Tako je. Ovi prozor čak isto ostali, ovo su od prije rata. Znači, da. Sam krov je skinut. Aktivnosti postoje, misa nedjeljom, pretpostavljam. Svake nedjelje misa, 9:30. Krštenja i tako dalje, pa sve, toga, sve aktivnosti. Toga, nažalost, nema. Nemate ovdje. Pa ja mislim da je bilo jedno krštenje i... Mislim da je... Ali to znači da nema djece ovdje? Nema. Od 680 mještana povratnika? Nema. Eto, svi stariji su od... Znači, svi stariji od mene. Svi stariji od vas? Da. Dakle, vi ste ovdje najmlađi žitelj. Pa uglavnom, jedna moja supruga je mlađa. Dobro. Hoćemo li onda mi izaći malo da upoznamo ovo mjesto? Može. Pored ove crkve, odmah nalazi i nekadašnji dom kulture, a sada je to mjesni dom, je li tako? Tako je, tako. I to ste obnovili. Tako je. Mjesni dom, on je bio devastiran isto, znači nije skroz porušen, a najviša sredstva su davata za, od vlade Republike Hrvatske, federacije i bilo iz Banja Luke. Bilo je tu nešto i sudjelovanje općine i tako. A ovo se nalazilo na raskršću puteva, koji su asfaltirani, znači, posle rata, dobro. Dole prema Maloj Bukovci i prema Velikoj Bukovci. Znači, tu ima dužina puta, ovoga je 1,5 km, a ovdje je 500 metara. To je financirala federacija, znači, federalno ministarstvo. Za raseljene osobe. Tako je, ja. Ovdje, ja sam kazao, živjelo je 680 ljudi, danas živi 60 stalnih. Tako je. Dakle, mještana. Tako šta je. Je sa ovim ostalim ljudima? Ali ovako, uglavnom, većina se nalazi u Slavonskom Brodu. I preko ljeta je ovdje u selu oko od 100 do 200 ljudi koji dolaze stalno, održava je i tu nešto kao rade i tako. Ali ovi što mi stalno živimo je negdje oko 60. Čime se vi bavite? Vas 60 ovdje? Pa uglavnom to sve od poljoprivrede, sve su umirovljenici, to jest penzioneri, jel? I žive od mirovne i tako. A mlađi su otišli van? A, eto, ja sam najmlađi. Koliko godina imate ako nije tajna? 52. 52 godine. I ja sam umirovljenik. I vi ste umirovljenik. Zanimljivo je to što većina mjesta u kojima mi boravimo, u koje odemo, zapravo ta povratnička mjesta sa starim stanovništvom. Evo, mene je malo rastužila ta činjenica kada ste kazali da ovdje nema djece. Kakav je život ovdje? Na koga ste oslonjeni najviše? Da li na Hrvatsku, da li na federaciju, da li na entitet RS, na koga? Pa znaš kako, bilo bi bez veze priča da sad niko ne sudjeluje u našem životu. Bez veze pričat da Hrvatska nije pomogla za obnovu, da Republika Srpska nije sudjelovala u tom, da federacija nije učestvovala. A sve je to opet
Nedovoljno. Nedovoljno, tako bih rekao. Znači, ne možemo i sada pričati nešto što nije. Znači, ta institucija u Derventi su nam uvijek sudjelovali u našim projektima, znači po 20%, zavisi od koji projekat. Tako da je, ali je to opet nedovoljno koliko nama to potrebno. Ima li neko ko vam nije pomogao da se više vratite? Pa teško je to sada reći. Oni će svi pričati da su sudjelovali i koliko su mogli to, ali mi smatramo, i ne samo ja i svi mi, da je to nedovoljno. Ali mi smo najviše razočarani, znači, neke predstavnike, hrvatske predstavnike koji nam nisu više pomogli. Mislite na hrvatske predstavnike koji su u vlasti? Tako, koji su u vlasti. Ima sada hrvatske predstavnike koji isto najavljuju da će puno više, ali to je upitno sve po meni. Da li će to tako biti? Jel mi, znači, nikad nismo očekivali da će nama Sarajevo nešto puno pomoći. Nismo nikad ne očekivali da će vlada Republike Srpske, ali mi od njega što god dobijemo, to je nama i previše. Stanite malo, ako sam ja dobro razumio, vama su najmanje ovdje pomogli hrvatski predstavnici u vlasti. Pa nisu najmanje, ali mogli su više puno. Nije sad da nisu ništa pomogli, ali su mogli puno više po nama. Ne sam po meni, nego po Hrvatima ovdje, povratnicima, i ne samo Hrvatima koji su se vratili, nego i drugim Hrvatima koji nisu se uspjeli vratiti, koji su 100 puta predavali. Znači, nije da nema volje da se ljudi vraćaju, ali nema, znači, neke konkretne pomoći da im se pomogne da se vrati. A je li bilo tih slučajeva gdje su ljudi tražili i gdje su odustali od svog povratka upravo zbog toga što je izostala ta pomoć? Jest, tako je, upravo. A postoje i oni drugi ljudi koji se uopće nisu namjeravali vratiti, dobili su neke donacije i prodali i nikad se nisu vratili. Ostali smo nekako dužni da ispričamo priču o tome kakav je ovdje život bio prije rata. Da. Pa ajde malo da se vratimo, da malo napravimo to u retrospektivu. Ja vjerujem da je ovdje bilo puno življe. Je, kako ne. To je bilo jedno od aktivnijih sela, nije bilo veliko selo. Mi smo jedno od manjih hrvatskih sela koje je u općini Derventa, koje je bilo jedno od najaktivnijih, to znaju ljudi od prije rata. Uglavnom, su se bavili poljoprivredom i većina ljudi je radila po Sloveniji, Njemačkoj i tako uglavnom. Ali svi su, znači, imali porodice ovdje u selu i bavili se poljoprivredom i tako je bio idealan život. Sad, jesam li ja dobro razumio? Dakle, ovdje živi 60 povratnika. Tako je. Stalni. Tako je. I ovo je mjesto u kojem živi najviše povratnika. Tako je. To je nevjerovatno. Jedno manje selo koje ima najviše broj povratnika. Recimo, postoje sela, hrvatska sela u općini Derventa koja su imala preko 2000 stanovnika. Mi smo imali, znači, malo selo, 680, 1500, po 2000, 3000 čak stanovnika koji brojčano i postotku živi puno manje nego kod nas ovdje u Višnjiku. Ima li Hrvata u državnim institucijama ovdje u Derventi? Pa ima nešto, ali to je mali broj. Zbog čega? Pa zato je upravo i to, što naglašavam. Zato što ljudi, to su toliko male plaće. Ja znam problem u sudstvu kad je morao biti Hrvat, pa nikad se niko nije javio. Tek jedan čovjek se javio upravo zbog tih stvari. Zato što tamo puno bolje mogu prosperirati nego ovdje. Kako ste vi saradnju imali prije rata i kako sad saradnju imate? Jest da vas nema puno, možda 3000 ukupno ovdje, ali da li se oslanjate jedni na drugi? Jeste li bili oslanjeni jedni na drugi? Pa jesmo. Jer ja koliko znam, ovdje je vojska HVO-a i armije Republike Bosne i Hercegovine radila zajedno. Tako je. Uglavnom, znači, suradnja je ta ostala istom. Pa nemamo i problem ni sa Srbima, što se tiče toga, odnosno sada. Dobro. To što je bilo, bilo. Ali tako je, te migracije su nastale, znači, to niko ne mere zaustaviti. A mislite da su možda te migracije možda namjerno urađene? Pa da. Ali se ipak živi ovdje. Pa dobro, živimo. Evo, vidite kako je lijepa kuća, jedni se ovdje, kako je lijepa kuća. Ljudi budu u Zagrebu, održavaju, dolaze svaki tjedan, znači ima je volju, ali ipak su u Zagrebu, jel? Dakle, ovo je kuća mještanina ovog mjesta, ali koji živi u Zagrebu. I takvih je ovdje, vjerujem, dosta. I dolaze svaki tjedan u prosjeku. Koliko je do Zagreba, odavde do Zagreba? 200... Autoputem se ide 2 sata, 2 i pol. Tako je, 250 km, 240. 2 i pol do 3 sata. Toliko i do Beograda, toliko i do Sarajeva. Pa,
Pa vidite, nama je trebalo od Sarajeva do ovdje 3,5 sata. Dobro, zbog puta. Što znači da je bolji put do Zagreba odavde nego do Sarajeva. Pa od Broda je sve autoput, pa zato je. Jeste, jeste. Dobro, idemo mi još malo dole prošetati pa da vidimo kakvih još kuća možemo da naći. Ste ovo sve sredili. Malo truda je. Ide. Ili vi ili vaša supruga? Ko je? Ja sam fizički radnik, ona to uređuje. Ona ima ideju. Tu. Ovdje imamo i tri psa. Slušaju li? Ma gdje tu su carevi? Carevi? Evo, hvala vam. Evo ih. Nadam se da me neće uvijest. Neće, ne, sam ga pogledam slobodno. Dobre. Ne smetaju on. Pa ne smetaju, ali baš je malo neugodno. Baš su veliki. Dobri su. Ajde ovako, kada već pričamo cijelu ovu priču oko povratka i tako dalje, kad ste se vi ovdje vratili i šta ste zatekli? Vidio ovako, kad sam došao, znači počeo sam obnavljati, to je skrčiti, ne obnavljati, krčiti, 2002. Ovaj put uopće nije bio prohodan, bili su neki kanal, kako su to neka drva vozili, tako da uopće se nije moglo doći autom do kuće. A evo sad vidjeli ste, sad je i asfalt, jasne. To je radilo federalno ministarstvo. Znači 2002. sam počeo obnavljati, dobio sam neku donaciju materijala od Hrvatske i tako smo svojih sredstava počeli to raditi, a ovo sve ostalo smo... Ovo je dograđena kuća, vidi se tri puta. Dakle, prvi dio ovdje ja. Završen, malterisan, ova ostala dva dijela onaj su dograđene, je li tako? Ne, ovo je sve ostalo ovako, samo devestirano, bilo krov, nije stolarije, žbuka je unutra od vlage opala i tako. Tako da je pokriveno, ovako je stara kuća bila kak je sada. Samo je ovo dole nabačeno i tako. I uglavnom, bilo je neke vrste pomoći da se sve to... Pa je, to je bilo od Hrvatske, što se tiče kuće i tu. A od strane ministarstva je bio put. Tako je, federalno. I bilo neke voće, imamo tu voće, sve na novo zasađeno. Tak da... Koliko je trajala obnova dugo? Za tada... Kuću. Pa tu je došao materijal odmah. Odmah? Sam, to sam ja od svojih sredstava radio i tako. Kakav je osjećaj tad bio među ljudima? Bilo je jedino osjećaj pustinje. Pustinje? Da. A drugi problema nije bilo što se tiče i ovi svi ljudi koji su dolazili, koji su radili, nije bilo što se tiče sigurnosti, bezbjednosti. Jeste li se tada zapitali zapravo je li ovo sve vrijedi? A svakako vrijedi zato što sam živio za to da se vratim i to je to. Eto, uspjeli ste. Jedino to, ja. Eto, uspjeli ste. 2022. godina, vi ovdje već živite. Ja, znači 20 godina. 20 godina. Šta se sve u životu izmijenjalo za tih 20 godina? Šta se promijenilo? Pa puno je se promijenilo. Sad sam baš na početku počeo pričati da to se nije moglo doći s autom. A sad je sve obradljivo. Imamo ovdje 60 tuluma, 6 hektara. Ograđeno sam. Ograđeno. Sve čisto. Imamo ovaca 60 koje to održavaju. I iću na stotinu. Sad sam dobio neka obećanja, to jest bila je neka komisija iz federalnu da još neku štalu da gradim za dodatni tih još 30-40. Ima je tu ovce gore, možemo pogledati poslije. A one su najbolje za održavanje zemlje i bude čisto sve. Dakle, čisto se vi ovdje sada bavite stočarstvom od povratka pa tako, danas. Tako. Možda se živjeti od toga? Pa nije to sad neko da neki imaš profit, ali čisto da izbiješ troškove i da je uredno sve. Da se živi. Ja, tako. Da nema mirovne, bilo bi upitno. Jeste mirovnu zaradili? U Hrvatskoj. Isto u Slavonskom Brodu? U Zagrebu. U Zagrebu. 2013. sam znači definitivno ošao u mirovni i otac sam definitivno da stalno tu. A prije toga 6 godina sam putovao na posao u Zagrebu. Pa dobro. Jel se isplatilo sve? Pa je. Evo, iz današnje perspektive kad gledate... Pa zato što sam živio, zato i zato. Inače, ovako da neki profit nije. E, da vam je sad neko rekao u 2002. godini kada ste se vratili da ćete živjeti danas
ovdje i da ćete živjeti ovakav život kakav živite, da li biste se vratili? Bi. Za ovo vrijedi živjeti. Ja nemam više što ne kažem. Za ovo vrijedi živjeti. To je možda bio zaključak svega. Rodna gruda gdje si rođen i gdje želiš da umreš. Tu sam se rodio, onaj dio o kom sam ja odlučio života proveo tu i nadam se da će i ovaj završni dio da ću tu biti. Nikad nisi nikad pokajati? Ne, nisam se nikad pokajao i vjerujem da se neću pokajati. Pa taman se desilo nešto što se desilo i 92. Mnogi mi kažu, a šta ako se desi opet? Ništa nisam izgubio. Barem sam ovo vrijeme živio onako kako ja želim. Živio sam pod uvjetima koje ja prihvatam. Sreća je živjeti tako kako želiš, a ne kako drugi kažu. Sreća je mir u obitelji, mir oko sebe, mir u svijetu. I sreća je da mogu da uživam u ovom svom zelenu, u ovoj oazi mira, kako su rekli ovi iz Dervente. Pa volio bih živjeti tako kako smo i živjeli nekad prije rata, znači da živimo svi zajedno, a ne da se dijelimo na Hrvate, Srbe i Muslimane. Ali želio bi da živim u Bosni i Hercegovini jedinstvenoj, jednoj kao državi u kojoj bi vladalo ono što mi želimo, a trenutno sada ne vlada.